Gdje ste da ovdje imamo tjedne vibro od 35. do 5.6. Tu najpanljak, utrak, srida, četvrtak, petak, subota i nedjelja i i desne strane glavna vibra cijeloga tjedna. Prije nego krenemo u to, hoću samo napomenuti da svaki tjedan realno ima i svoje plusove, ima i svoje minuse. Definitivno nam životi nisu uvijek u plusu. Ali ne znači da neki minus u danu ne možemo preokreniti prema laganom plusu ako se čak i potrudimo oko toga. Tako da, ja ću ovdje šta realnije, ali isto tako šta iskrenije naglasiti sve ono što vidim. I ako smatram da je ovo ovaj jedan pozitivni tjedan, i sad kada je to sve lipo rečeno, ajmo pogled vaše osobne energije. Dobro, kralj mačeva naopako zajedno sa šesticom mačeva. Mislim da ćete postati autoritet sami za sebe u cijelom tom tjednu, definitivno počinjete raj sve stvari na svoj vlastiti način, niste diplomatski nastrojeni. Što se tiče komunikacija, možda ste ovdje malo dominantniji čak, moglo bi se reći da ste dosta oštri, tako da ako neka osoba recimo krene protiv vas, mislim da ste vi ti koji automatski pobjeđuju u tome, ili barem ne odustajete sve dok ne pobjedite u tom nečem. da li je to neka rasprava ili je to recimo nekako drugačije rješenje koje se mora ode A sa druge strane vidimo šesticu mačeva i ovo vam daje nagon za to da napravite korak naprijed u životu, da se izvučete od tu negdje i da si se taj neki napredak, da pustite neke prtljage, da odete od svoje prošlosti. Znači, Želite počet plutat tim nekim morskim životnim strujama i neka vas nose čas znači bilo di samo da niste tu gdje jeste. Tako da, kad znamo sad šta se dešava u vama, ali isto tako u tom mentalitetu, ajmo vidjeti ove glavne vibre sedmica kapova naopako zajedno sa devetkom kapova. Ovo se kako slaže uz ove vaše osobne energije. U cijelom tom tjednu Mislim da ćete ti donijeti neku odluku, pratit ćete neke svoje vlastite opcije, neke mogućnosti, kao da, morate, kao da imate neke izbore ovdje koji se tiču, ajmo reći, zadovoljstva. Da li je to sa nekim ili u nečemu? Je li ovo neki odnos ili je ovo neka vaša ideja? definitivno se traži ispunjenje, traži se sreća, traži se kao da imate neku žedu i želite da vam se ostvari, ali sedmica kapa naopako. Znači ona mora pronaći put, ona mora napraviti točan odabir, točan potes. Ako napravi krivi potes, otiče krivim smjerom. Znači, tražite tu jasnoću, ali u cijelom tom tjednu, za sad možda je još čak i nema ali barem se kopate u svemu tom. Ajmo vi ove dane, vidimo dvicu štapova, ovdje kreću neki planovi, postavljate neke svoje ciljeve, osobne ciljeve. Za druge pojedinice, ovo može biti dan između dvoje partnera di moglo bi se reći da su se pronašle dvije duše koje u tom danu malo harmoničnije, ajmo reći, djeluju jedno na drugo. Ovdje se može komotno planirati nešto u budućnosti. Tako da što se tiče svih mogućih planova, da li to ide u poslu, da li to ide u vezi vašeg životnog puta ili nešto u odnosu, ponedjeljak je ovdje za ta planiranja dosta istaknut. Postavlja se jasan cilj za nešto. Ali onda utorak. Imamo ovdje pravdu naopako. I ona mi govori da je vrlo moguće da ćete se ovdje suočiti sa nekakvom nestabilnosti. U čemu je ovo nestabilnost? Ako ćete u tom tjednu biti u vodenom elementu, ovo može biti nešto u odnosu. A ako ste recimo u zemljom elementu u cijelom tom tjednu može biti komotno u financijama u materializmu. Mislim da se ovdje nešto rješava nepravedno, nešto nestabilno, nešto neodgovorno, nešto nepravedno ili bi se moglo desiti nešto nepravedno, neodgovorno i nestabilno. Tako da bi ovdje trebalo pripaziti na taj dan. Ako se nešto tako izdešava, morate se sa tim suočiti. Preokreni taj jedan minus u plus, jel? Da. Imamo četvorku pentakliz što se tiče sride i ovdje kao da se završaje sa nekakvom posesivnosti također sa ljubomorama, a ako su ovdje ljubomore bile u pitanju, srida gotova je sa cilim tim procesom. Četvorka pentakli naopako može također i biti dosta rastrošna, tako da bi trebali pripaziti na svoje financije da li gubite više nego što bi trebali. Neki pojedinci ovdje čak i kupuju neki poklon. Ili ajmo reći da investiraju u nekakav materializam, da li je to odjeća, da li je to našto drugo, možda neka tehnologija. Što se tiče nekih procesa i postupaka, četvorka pentakli u toj sridi pokušava držat kontrolu, znači unici neku posesiju u život. Možda ovdje budete radili nekakav proces, postupak, oko toga da dobijete neke financije. Četvrtak, petica pentakli, s tim da je ona naopako ih gleda prema naprijed, u ovome danu mogli bi se stvarno osjećati kao da su vaši nedostaci ispravljeni. A ako ste ovdje imali nekakav minus ograničenja u financijama, četvrtak doprinosi, ajmo reći, slobodu od tog ograničenja. A ako se neko ovdje bija osjeća, u, ajmo reći, usamljen ide iz te usamljenosti vanka i pronalazi nešto bolje, znači on završaje sa tim feelingom tamne jazbine. Svakako bi rekao da ode u četvrtak kao da napokon imate nešto pri ruci sa čim možete kasnije nešto radit, djelovat povodom toga ili sa tim. Petak imamo četvorku kapova. Dobro, Definitivno ovo može predstavljati da ste nastrojeni da manifestirate nešto što vam nije pri ruci kao da se nadate nečemu, nešto očekujete, znači kao da čekate i nadate se tom petku. Za druge pojedince moglo bi se reći da ne pokazujete interes za neke odnose, za da li su to prijatelji, da li je to obitelj, da li je to partner, da li je ovo, da li je ono znači interesa nema i prikupljate lagano neku jasnoću da bi kasnije povukli neku borbu oko toga, neki svoj smjer. Tako da u petak mislim da je ovo dosta u glavi, kao da ste, ajmo reći, kao da želite biti sami i možda se ovo stvarno već tiče ovih nekih odluka, izbora opcija mogućnosti koje imate i onda u taj petak kao da pokušajete ovdje pronaći pravi smjer sa tim petak je ovdje dosta vezan za to da se napokon pronađe ova sreća i taj uspjeh da ovdje pokušajete pronaći jasnoć subota kradica kapova naopako ok postajete se bični <laughs> to je sigurno malo više razmišljanja samo o sebi zatvaraju se te emocije dosta pojedinaca kompletno bi mogli izgubiti povjerenje u neku osobu ili počinjete primjećivati da je to povjerenje upravo izgubljeno. Kraljica kapava naopako, ona se zatvara sa tom emocijom i ona stvarno želi samo sebi doprinuti, znači ona razmišlja sama o sebi, ona kao je prema gore. Ona stalno njeguje i savjetuje nekoga, doprinosi, unosi se, liječi druge ljude, pokušaje pomoći itd. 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 Ali kraljica kapava naopako gotova, znači ona to sve zadržaje za sebe i pomaže sama sebi. Nedila jedinica pentakli naopako ovo je kao da se ispušta nešto, znači završajte sa nečim. Ako je, ako je nešto recimo imalo potencijal do sad, ne unosite se u to, kao da to želite propustiti ili upravo propuštate. Za druge pojedinice, ako ste vi do sad držali nešto u ruci, vi nad nečin vodili kontrolu i vi ste bili ti koji su održavali tu stabilnost tog nečeg, vi ste ti koji puštaju te ruke i neka to padne u vodu. Znači, zato stvarno imam feeling, reka bi da se ovo tiče nekih odnosa, možda se tiče emocija, možda se tiče nekakvog drugačijeg potencijala, da li je ovaj potencijal možda bio u poslu, kao da se ovdje nešto pružilo, ali onda si kažete, ma znaš šta, ipak neću, ovo nije za mene. Znači, reka bi da taj potencijal pada i ne daje mu se više pažnja. Svakako bi trebali pripaziti što se tiče ovih nekih vaših mogućnosti i odluka, jer ovo je definitivno nešto što se tiče toga da jednog dana budete sretni, da budete ispunjeni sa tom devetkom kapova. I ajmo reći da imate sve. Odluke, izbori, mogućnosti, opcije prokopajte i analizirajte, nemojte napraviti krivi pokret. Jer sedmica kapova, ona ima predivne stvari u tim mogućnostima, ali uvijek tu postoji ta jedna zmija na vrhu tog kapa koji ako se povuče, jel? Znači to je taj krivi smjer di sa tom odlukom možda se kasnije budete pronalazili ne na ovom boljem mistu sa tom devetkom kapova prema gore, već na gorem mistu gdje se automatski devetka kapova priokriče prema dole. Treba pripaziti na ovu krivu odluku. Ima ovdje više mogućnosti. Imate vi više opcija nego što mislite. Ali se treba povući prava opcija da se postigne ovo. to zadovoljstvo. Ta sigurnost, pogotovo emocionalna sigurnost. Hm. Dobro, ok, aj. To smo raspravili, ajmo sad vidjeti akcijske korake u cijelom tom tjednu. Četvorka štapava kao prvi korak, ali sa donje strane glavna vibra tih koraka car naopako. Šta mi govori da u ovom cijelom procesu postajete dosta dominantniji, Moglo bi se reći kao da počinjete imati svoja pravila, svoje zakone i niste više niti malo za pronaći zlatnu sredinu sa nekim. Neki pojedinci bi u tom procesu, tim koracima mogli bi čak malo dominantnije, arogantno svadljiviji. Dok za druge pojedinice, ako se ovo tiče neke druge osobe, ovo je osoba koja je... Od koje možda želite pobić, može predstavljati neku osobu koja vrši kontrolu nad vama, stišće vas, izaziva, manipulira. Moglo bi se reći kao da se postavlja ka neki autoritet koji vama postavlja ta pravila i te neke zakone, taj neki sistem po kojem vi ne želite živiti, očito. Tako da to su te dvije mogućnosti di svakako želite ići prema drugom smjeru, prema drugačijem sistemu. I onda pogledajmo sve ove korake. Četvorka štapova. Neki pojedinci ovdje idu prema drugoj lokaciji koja bi mogla za vas predstavljati kao da ste dobrodošli. Sad ja ne znam, da li je to prema nekoj drugoj osobi, možda se priselit, možda imam feeling da je ovo nešto negdje neko, nešto negdje nešto neko di jeste dobro došli i di bi moglo čak biti dosta harmonije. Neki pojedinci ovdje čak i negdje putuju. Minjanje kućanstva je vrlo moguće. Kao da želite ići tim smjerom hmm. ajmo vidjeti dalje karte da ali onda imamo sunce sunce nam priča o optimizmu i o toj energiji općenito di smo spremni stvarno izbrit se za sebe jer vidimo da tamo negdje trava stvarno raste zelenija sunce se osjeća fenomenalno. I na takav način s tim optimizmom možemo napraviti bilo što. Ja bih rekao iskreno da u tim koracima radite nešto gdje ćete se osjećati dosta komfortnije. Ovo su životni preokreti. Dosta pojedinaca kao da će biti malo kao da ćete sve manje i manje provoji vremena tamo negdje di vas neko isrpljuje. Džavodica. Imamo dosta svadljivosti. Um, rastu vam rogovi. Vrlo je moguće da kažem da napravite neki masivni konflikt. Um, ako je do sad neko bio protiv vas, ili na neki način je neko nešto vrši, a nad vama neku manipulaciju, džavlica mi ovdje govori da ste spremni suočiti se sa tom osobom, pa čak i na najtoksičniji način mogući. Znači, ako nešto ne može po dobro, onda u smislu kao ako ne može dobro, onda ćemo po zlu. Ajmo tako reći. Hmm. Hmm. Da. Ako ne može po dobro, onda će po zlu. I umjerenost. Jesmo mi to dobili tri velike arka? Mi smo dobili tri velike arkane, jedna za drugom. U tim koracima. Da, ovdje ste kompletno obsesivni. Razmišljate stalno oko tog nekog novog životnog puta. Um, temelja želite si nešto novo uniti u život da bi se kompletno mogli balansirati. Znači, ovdje se zapravo ni ne radi toliko o tome da se ispusti nešto iz života, već o tome da se nešto unese da bi mi bili na boljoj razini. Mora napomenuti, ako imate ovdje neku osobu koja je u znaku, poznaku ili mjesecu strijelac, moguće je da se vi na toksičan um, ofenzivan način suočajete sa ovom osobom, to je samo za neke pojedince. Znači, da, ako je ovdje u toj priči neki strelac, mislim da je to neka osoba s kojom se morate, imate tu neki izazov sa njom. Generalno. Ajmo vidjeti dodatne informacije za cilu tu vibru, nešto što još trebamo znati, a da nismo povukli do Hmm. Baš kad smo pričali o sistemu I trica kapova Da Tako da Ja bih rekao da želite ići negdje Gdje je sistem takav Da bi se stvarno mogli osjećati Malo slobodnije Ali ovo je nešto stabilno. Znači, ovo može biti neki drugi odnos za koji smatrate da ima masivan tradicionalan potencijal. E, može predstavljati neki drugi posao ili druga lokacija gdje smatrate da je ovo pod... Da je ovo nešto vaše, nešto što vi želite živjeti. Trica kapova mi priča o tom okruženju novijenu. Um, ovo može biti radno okruženje ili prijateljsko okruženje obiteljsko hm želite ići negdje gdje ćete se osjećati sa ljudima mirnije i stabilnije i sigurnije i ovo se tiče definitivno nekih ljudi Znači da li je to neka poslovna organizacija ili se stvarno tiče o osobnom privatnom životu sa nekim ljudima. Nešto ovdje ima tradicionalan, um, tradicionalnu sentimentalnu vrijednost za vas u toj nekoj grupici ljudi. Hm. Ok, ajmo vidjeti savjet za sve ovo. Princeza mačeva zajedno sa jedinicom mačeva, ok. Ovo je direktno, <laughs> tu se nema šta razmišljati oko toga. Ovako. Borite se za sve one svoje planove koje imate u glavi. Ovo je tjedan vaše vizualizacije, vaših smjerova, vaših ciljeva i mentalitet će vam biti oštriji nego ikad. Šta znači? Planirat ćete, um, razmišljat ćete, imate dosta stvari na umu, neke stvari možda čak i još morate riješiti dodatno, ali jedinica mačeva nam priča o tom boju za to, znači ovo govori ono što ti je u glavi, bori se za to, koja god je ovo perspektiva, koja god je ovo ideja ili noviji plan, pogotovo za novije planove, bori se za to. Za druge pojedince moram reći da ovo također može predstavljati da bi se tribali brbljavije malo borit, znači komunikacijski se borit za nešto svoje ode, Ako je neko šuti, a dosad progovori. Ali da, imamo znači taj pokret u boj za ono našto šta je, ajmo reći, glavni fokus za vas u ovome periodu, vašim mislima, kao neka novija ideja za nešto, nešto šta ode želite poduzest tako da, vodanjaci moji predivni, ja se nada da vas se ovo svidilo. Ako želite povući više informacija za cijeli taj tjedan, slobodno provjerite svoj znak, poznak ili mjesec. I za one koji vole moj način rada i Astro Tarot, komu to se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa. Želim vam sve najbolje, samo jako sam hrabro, vidimo se!